Centri civilnih inicijativa su na konferenciji za medije u Livnu predstavili rezultate monitoringa rada Gradskog vijeća Livna za prvih 6 mjeseci ove godine. Utvrđeno je da su problemi oko imenovanja rukovodstva Gradskog vijeća Livna, koji su u najvećoj mjeri odnosili se na imenovanje predsjednika i dopredsjednika vijeća, onemogućili normalno funkcioniranje i rad ove institucije u prva 2 mjeseca nakon objave službenih rezultata. Problemi oko imenovanja rukovodstva, nemogućnost postizanja dogovora među političkim subjektima i mnoge druge stvari su svakako loše pojave u prvih pola godine ovog saziva, a istaknute su i neke pozitivne. Ono što je pohvalno za istaknuti je ovogodišnji program rada, jer on nije obuhvatio mjere koje su usvojene u prvom kvartalu, već se odnosi na razdoblje od travnja do prosinca ove godine. Također uzeli bi nešto što je za prednost, a prednost je znači što ima dosta mjera za kvalitet života građana u Livnu, gradu Livnu. Ono što je problem najveći je sama dinamika rada gradskog vijeća, jer ona stvarno nije na zavidnoj razini. Neophodno je da gradsko vijeće intenzivira svoj rad kako bi postiglo zapažane rezultate koji su na kraj krajeva i zasnovane na svom programu rada za 2021. godinu. Program rada za 2021. godinu obuhvatio je neke od važnih mjera za unapređenje kvalitete života građana grada Livna. Od značajnijih mjera planiranih za realizaciju ovoj godini su odluka o sufinanciranju kamate na kredite za kupovinu prve nekretnine i odluka o raspisivanju izbora za mjesne zajednice grada Livna koji nisu održani zadnjih 10 godina. Programom rada planirano je održavanje 5 tematskih sjednica koji tretiraju prioritetne probleme građana Livna. Očekujemo kako će ove tematske sjednice otvoriti konstruktivan dijalog unutar gradskog vijeća i polučiti kvalitetne zaključke o čijoj će se realizaciji inzistirati sve do rješavanja problema, a to su gospodarenje i briga o divljim konjima, zbrinjavanje pasa lutalica, postupanje sa izgubljenim i napuštenim životinjama, Buško jezero, stanje okoliša s naglaskom na gradsku deponiju Table i potencijalnu deponiju Korićina, kanalizacijski sustav i ionizator vode. Centri civilnih inicijativa uputili su Gradskom vijeću grada Livna preporuke za unapređenje njihovog rada u narednom razdoblju, među kojima se svakako ističe intenziviranje spore dinamike rada vijeća, usvajanje programa rada za narednu godinu do isteka ove kalendarske godine, a neophodno je obuhvatiti što više mjera i ideja za zaustavljanje iseljavanja građana sa područja Livna, što je zabilježeno kao jedan od najvećih problema, pogotovo kada se radi o mlađoj populaciji.